Vodimo vas u Hrvatsko Zagorje, u župu Blažene Djevice Marije od sedam žalosti. Župa broji više od 3000 duša, a ovaj kraj obilježila je velika tragedija o kojoj se ni danas među pukom ne govori mnogo. Ondje je ubijen dubrovački biskup Josip Marija Carević, za čiji se grob još uvijek ne zna. Izdvojeno, danas u 20.10 na Laudato televiziji.